da Petrinja nije grad Vukova, da ljudi nisu odustali od Petrinje, naročito ja kao gradonačelnica sa mojim suradnicima, i da smo zaista od samog početka prionuli poslu i zasukali rukave i odradili jedan lavovski posao u okolnostima koje smo zatekli u Petrinji. Evo, može kratko, za početak prošli smo malo kada razgovarali da smo sa stanovnicima Petrinje, oni uopće nisu iznenađeni zbog današnjeg uhićenja. U kakvom ste stanju vi preuzimali grad? Naravno da ne iznenađuje. Ja sam u prošlom mandatu bila gradska vijećnica, mi kao HDZ smo neprestano ukazivali na nepravilnosti koje su se događale u gradskoj upravi na čelu sa gradonačelnikom. I osobno sam ukazivala na nepravilnosti povodom sukoba interesa koje je gradonačelnik imao kao skupština gotovo svih trgovačkih društava. Evo, napomenula bih da je povjerenstvo za sukob interesa pokrenulo postupak sukoba interesa sa trgovačkim društvom Privreda. Međutim, moram napomenuti da kao skupština nije bio samo u toj firmi u sukobu interesa, već i u ostalim trgovačkim društvima, jer su iste poslovale sa firmom gradonačelnikovog sina, dakle s Titan Komercom, i trgovačko društvo Komunalac i trgovačko društvo Poslovne zone. Surađali gradi dalje sa tvrtkom konkretno gradonačelnikovog sina? Ne, dakle moram napomenuti kako je u tom poslovanju bilo zapravo direktno dogovaranje poslova, nisu se raspisivali pozivi i natječaji kako bi se svima omogućilo prijavljivanje na određene dotične natječaje, već se direktno išlo u poslovanje sa Titan Komercom. Govorimo, na primjer, o zaštitnoj, o nabavi zaštitne opreme i o građevinskim radovima. Velik broj predmeta je izuzet iz gradske uprave, dakle, govorimo o puno širem kontekstu od onog koji vidimo sad u medijima, i to nam sve zapravo otežava posao, otežava rad u daljnjim projektima i realizacije projekata, odnosno u financijskom poslovanju, budući da nam i brojne ovrhe dolaze na naplatu iz tog razdoblja, neposredno pred izbore, a ne možemo uopće vidjeti o kakvim se poslovima radi, da li su uopće ispunjeni uvjeti za naplatu takvih radova koji su navodno. Dakle, možemo očekivati da će se proširiti istrage? Zaista to ne mogu reći. Evo, prepuštamo nadležnim institucijama koje su u ovom sudeći odradile svoj posao i vjerujem da će i u budućnosti činiti. 324.000 kuna, govorimo o izvršenju građevinskih radova, odnosno uklanjanju jednog doma, društvenog doma u okolici Petrinje, kojeg je izvela firma koja, pretpostavljam, nema nekakva velika iskustva u građevinskim radovima. Dakle, vrlo sumnjive radnje. To nije tvrtka Titan Komerc? Nije tvrtka Titan Komerc, ali zaista govorimo o velikim iznosima, dakle u razgovorima s nekim drugim kolegama, gradonačelnicima, načelnicima drugih gradova, odnosno općina, shvatila sam da su cijene uklanjanja zapravo daleko niže nego što se to činilo nakon potresa u gradu. Je to tvrtka Sjela Banovina? Nije. Bojim se da govorimo o milijunima. Bojim se da govorimo o milijunima. Ono što je onako znakovito kada govorimo o dubiozama, odnosno o dugovima koje je gradonačelnik ostavio, jest da su zapravo dio obveza onih kratkoročnih najveći udio, dakle čak 84% činile nedospjele obveze. Dakle, od 50 i nešto milijuna kuna, 84% su činile nedospjele obveze, što govori da je mahnito trošio sredstva iz proračuna u kampanji, odnosno neposredno pred odlazak. Zapravo, i sami ste rekli da građane zapravo to ne iznenađuje, budući da je bila javna tajna nepravilnog postupanja bivšeg gradonačelnika u Petrinji. Stoga bih volila da odavde izađe jasna poruka da smo presjekli zaista brojne krakove hobotnice dolaskom na vlast meni i mojih suradnika, i šaljem odavde zaista jasnu poruku nulta stope tolerancije prema mitu, korupciji i raznim malverzacijama. Sve je to stalo prije godinu dana i dok god sam ovdje na ovoj poziciji nećemo tolerirati ništa slično onome što se do sada događa.